Mi vjerujemo u ljude. Vjerujemo da može biti bolje. Vjerujemo u društvo različitosti, a jedinstvo. Vjerujemo u društvo pojedinca, a zajedničke vizije. Vjerujemo da postoji drugačija stvarnost, ljepša. Vjerujemo u društvo rada i poštenja. Vjerujemo u društvo pameti. Vjerujemo u šansu, prvu, drugu, treću. Vjerujemo u mlade. Vjerujemo u one koji su bili mladi. Vjerujemo u one koji će tek biti. Vjerujemo da su neuspjesi samo put ka učenju. Vjerujemo da je učenje jedini ispravni put. Vjerujemo jer smo optimisti. Vjerujemo u bolju budućnost. Vjerujemo da svako od nas ima ulogu. Vjerujemo da svi možemo sve. Vjerujemo u bajke sa sretnim krajem. Vjeruješ li ti? Budi junak svoje zajednice.